Hvaljen Isuse Marija, dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Radosna vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je gospodnji, svetkovina Presvetog Trojstva. Misterij Presvetog Trojstva nadilazi ljudski um. Neizrecivo je to tajstvo u kojemu promišljamo ove svete nedjelje. Radosnu vijest pak dijelimo s našim gostom. U studiju pozdravljam velečasnog Josipa Erjavca, župnog upravitelja župe Tordinci, koja je posvećena upravo Presvetom Trojstvu i danas proslavlja svoj župni god. Hvaljen Isuse Marija, velečasni Josipe, dobro nam došli. Uvijek i sve pozdravljam vas i gledatelje Slavonsko-brodske televizije. Hvala lijepa što ste nam došli čak iz Tordinaca. Evo, iz čestitke uz vaš župni god, o župi ćemo nešto malo kasnije, ali idemo započeti najprije sa ovom nedjeljnim evanđelskim odlomkom. U ono vrijeme, reče Isus Nikodemu, Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Tko vjeruje u njega ne osuđuje se, a tko ne vjeruje već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga sina Božjega. Evo tako piše u kratkom evanđelskom odlomku po Ivanu, koje čitamo o današnjoj svetkovini Presvetoga Trojstva u liturgiji Božje riječi. Odjekuje poruka spasenja. Evo, sigurno da nakon svetkovine duhova koje smo proslavili prošle nedjelje, svetkovina Presvetog Trojstva i čiji je zaštitnik župe Tordinci, sigurno da, evo, mogu i reći dok smo i sami studirali na teološkim fakultetima da jedan možda od onako, ajmo ako smijem reći, težih zahtjevnijih kolegija je upravo bio Presveto Trojstvo. I rekao bih da prekrasno opisuje Sveti Augustin s onom svojom pričom koju je napisao De Trinitate u svome dijelu, dok je mozgao, razmišljao što bi to bilo Presveto Trojstvo i sam je u jednom snu usnio kako šeta jednom plažom i vidio je dječaka koji se igra, odnosno koji drži školjku i more grabi u jednu rupu. Promatrao je dječaka, no u jednom trenutku ga je pitao što dječače radiš. Dječak mu je odgovorio, pokušavam pretresti more u tu rupu. I u tom trenutku mu je sinulo ono da je Presveto Trojstvo nešto što nadilazi nas ljude, da je to nešto puno više što mi možemo shvatiti, odnosno mi kao ljudi koji smo ograničeni, koji smo jednostavno ne možemo to u potpunosti shvatiti, ali to Presveto Trojstvo možemo osjetiti. I sigurno da Presveto Trojstvo, vjerujem da svi mi vjernici, kršćani, odnosno katolici, ispovjedamo svakodnevno. Pa evo, vjerujem da svako jutro kada činimo znak križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, evo to je upravo ispovjedanje vjere u Presveto Trojstvo. A onda recimo i sve kršćanske vjere, odnosno zajednice, čak i krštenje. Mi katolici imamo 7 sakramenata, jasno što nam je svima poznato, ali i sve zajednice kršćanske imaju upravo krštenje u Oca, Sina i Duha Svetoga. Tajna o tajstvu, dakle, koju ne možemo shvatiti prije, će taj dječak more pretočiti u rupu, kaže Sveti Augustin, nego što će on objasniti predstavno. Točno, da. Jer mi to ljudi ne možemo u potpunosti shvatiti, ali kažem, opet ponavljam, možemo ga osjetiti. Nadalje, ovo nedjeljno evanđelje, znamo da je Isus govori Nikodemu. Govori mu, znamo da je Nikodem bio član židovskog vijeća, bio je farizej, ali taj Nikodem je potajno vjerovao u Isusa i sam mu je rekao, kaže, ne možeš ti činiti takva djela ako nisi od Boga. Znači, vjerovao je u Nikodema, u Isusa i dolazi potajno noću kod Isusa. Između ostalog, Isus mu govori, evo, i u ovom evanđelju, ali govori mu, još u jednom trenutku mu govori, kaže, tko se ne rodi od ozgor. Znači, mi smo svjesni da smo po prvim ljudima, Adamu i Evi, izgubili onu Božju milost istočnim grijehom, ali s druge strane, Bog je, kaže, toliko ljubio svijet da je poslao svoga jedinorođenca. Bog šalje Isusa Krista, koji nam objavljuje ime Božje u Novom Zavjetu. Znamo da je to, evo, i današnje prvo čitanje govori nam o Mojsiju, koji donosi 2 kamene ploče, odlazi na Sina i tako dalje, objavljuje ime Božje u Starom Zavjetu, a Isus je taj Sin Božji koji objavljuje ime, Bog šalje svoga Sina nama kako bi nam objavio svoje ime. Nadalje, na prvim stranama Svetoga Pisma, u knjizi Postanka, u prvom poglavlju, prvim recima, Bog stvara svijet,
u početku stvori Bog nebo i zemlju, ali s druge strane kaže Duh Sveti je lebdio nad vodama. Evo vidimo i u Starom Zavjetu, iako nije bilo toliko naglašeno presveto trojstvo, imamo i tekako znakove Oca, Sina i Duha Svetoga, dok s druge strane presveto trojstvo vidimo, nekako najbolje ga vidimo u krštenju na Jordanu, kada Duh Sveti silazi nad Isusa, Bog šalje Duha Svetoga i šalje na svoga Sina. Mm-hmm. Često puta je taj Duh Sveti kao treća božanska osoba nekako na margini onoga u što mi prvo vjerujemo. Znamo za Boga Oca, znamo za Sina Isusa, a Duha Svetog nekako pao ono usput. Ja bih rekao da često puta možda neki kritičari će reći da vjera i znanost ne idu zajedno i tako dalje, no s druge strane upravo vjera i znanost se nadopunjuju. Mm-hmm. Znači ono što mi možemo prodrijeti našim ljudskim, sad malo čas smo rekli da ne možemo spoznati presveto trojstvo, no znanost možemo reći ide do jednog trenutka, a gdje znanost staje, nastavlja vjera. I upravo mi vjerom možemo spoznati presveto trojstvo, Oca, Sina i Duha Svetoga. Duha Svetoga koji nije znanstvena činjenica, nego nešto nadnaravno. Točno, evo neki ga uspoređuju. Ako onako, mi znamo da je Biblija pisana u prispodobama slikovito. I dok je čitamo, odnosno moramo priznati da nam je puno lakše, jednostavnije shvatiti samu Bibliju. Evo, Isus to govori u prispodobama. Mm-hmm. Slikovito nam govori, ne znam, u različitim prispodobama. Tako i možemo, evo, i Sveti Augustin je malo čas što smo spomenuli, lijepo objasnio toga dječaka. Mm-hmm. Odnosno, i vjerujem da smo svi u toj priči stvorimo si sliku kako je to ispalo, odnosno što je dječak radio, i onda je tek Augustin na osnovu toga shvatio da je uistinu presveto trojstvo nešto puno, puno veće što mi ljudi ne možemo shvatiti svojim ljudskim umom, ali ga možemo shvatiti vjerom. I nekako još jedna slika koja lijepo opisuje presveto trojstvo je ako sunce bi bilo otac, one zrake koje se spuštaju na zemlju sin, a ona toplina koju osjetimo je Duh Sveti. Mm-hmm. Evo, odnosno, ili možda možemo sa vodom tri agregatna stanja. Mm-hmm. Otac, sin, odnosno kruto, tekuće i plinovito, kao i što je jedan Bog, a tri božanske osobe. Mm-hmm. Tako bi mogli evo usporediti, onako slikovito, kako bi što bolje i lakše shvatili, ali opet, presveto trojstvo ćemo najlakše razumjeti upravo vjerom. Uh-huh. O tajstvu presveto trojstva nema puno župa na području Đakovačko-Osječke nadbiskupije posvećenima, međutim evo župa Tordinci slavi presveto trojstvo kao svoj župni god. Evo na krajnjem se istoku nalaze Tordinci, dakle između Vinkovaca i Vukovara, spominju se još u 13. stoljeću. Evo možete nam reći nešto malo o duhovno pastoralnom životu ove župe koja je, kako znamo, iznimno puno propatila i u Domovinskom ratu. Da, evo, ja sam nepunih godinu dana u župi Tordinci i uistinu me raduje što sam, evo, Božjom providnošću baš došao tamo. Moram priznati, sa jednoga kraja gdje sam rođen, odnosno otišao sam u potpuno na drugu stranu naše Slavonije. No, da, župa Tordinci spominje se već 1308. godine. Prvi spomen župe Tordinci, crkva koja sada postoji je napravljena oko 1700 i neke godine, odnosno u 18. stoljeću. Nemamo neke točne 100%-ne podatke. Nadalje, župa Tordinci je, možemo reći, malo specifična župa, jer u župi znamo da je propatila puno u Domovinskom ratu i da je selo Tordinci su potpuno pali u neprijateljske ruke 25. listopada 1991. godine i sve je to tako bilo do 1998. do mirne reintegracije, kada su se ljudi postupno počeli vraćati. Naravno da i jako sam kratko, ali vidim da su rane još itekako duboke, da još postoje i čak živi oni svjedoci kojima je netko poginuo, netko mučeni su, bili su u logorima i tako dalje. Znači cijelo vrijeme, 7 godina je župa bila pod neprijateljskim rukama i apsolutno ništa nije ostalo, kao i od crkvene imovine. Nažalost, od crkvene imovine sve je uništeno i čak je po pričama, po predajama mještana da je u crkvi svakako je oskvrnjena i svašta se radilo. No međutim, opet evo vidimo nakon 30 godina život se vratio.
ljudi i dalje žive u Tordincima. Župa Tordinci broji oko 1300 osoba. Samo selo Župno, selo Tordinci broji oko 700 osoba. Od toga je oko 550 katolika, a ostalih 150 je reformirani kršćani, takozvani kalvini. Svi u selu su 99%, gotovo 100% je Šokci Hrvati. Naravno, evo, jedino što je možda su različitost je u vjeri, ali to se ne vidi u među ljudima. Znači, nastao je jedan suživot i mnogo je miješanih brakova. Evo, mi to često se susrećemo. Rekao bih da je Župa Tordinci jedna prekrasna, ali možda malo onako specifična, ali pozitivno specifična župa. I uistinu mi je drago što sam tamo, da evo, moram iskusiti jedno novo iskustvo, evo, suživota s jednim s drugima, i drago mi je što se to uopće ne vidi. Nadalje, u Župi Tordinci postoji i treća crkva, osim katoličke reformirane, postoji Crkva Božja u Republici Hrvatskoj, kojih je po mojoj nekakvoj procjeni 20 osoba u Tordincima. Nadalje, tu je Jantin, koji je također bio pao kao i Tordinci u neprijateljske ruke, filijala Antin, koja broji oko 500 osoba, i oni su u potpunosti hrvatsko selo, katoličko selo. Antin je pao 30. rujna 1991. isto kao i Tordinci. Nadalje, treće mjesto je Ćelije, Korođ, koje je većinski mađarsko stanovništvo, reformirano stanovništvo, i od toga je katolika negdje oko 80 do 100 osoba. Također, Korođ je pao isto 29.9.1991. i dalje su, četvrto mjesto je Ćelije, koje je prvo hrvatsko spaljeno selo, i vjerujem da i gledatelji koji ovo sad gledaju da itekako dobro znaju za Ćelije, jer moram priznati, kome god sam rekao, ja sam župnik u Ćelijama, da znamo to sa televizora za vrijeme rata ili radija, iz medija, da su čuli za Ćelije. Nažalost, po lošim i tužnim stvarima koje su se tamo dogodile, nedavno je i masovna grobnica pronađena upravo na području. Pronađena je na području, odmah u susjednom Nuštru je pronađeno jedno 4 ili 5 tijela, ali s druge strane, i dan danas u Župi Tordinci postoje osobe koje ni dan danas nisu pronađene. Nadalje, ova mjesta koja sam nabrojao, Tordinci, Antin, Korođ i Ćelije, Ćelije broje, to još nisam rekao, 103 osobe i u potpunosti su hrvatsko katoličko stanovništvo, odnosno to su Zagorci koji su došli poslije Drugog svjetskog rata. Nadalje, uz ova 4 mjesta gdje imamo i crkve, postoje, još sam župnik u Palači, u Mlaki Antinskoj, u Boboti, Ludvincima, i recimo to je, možemo reći da su to većinski pravoslavno stanovništvo, tako da, evo, primjerice, u Boboti imam dvije obitelji, u Ludvincima također dvije obitelji, u Palači 9 ili 10 obitelji, odnosno u Mlaki Antinskoj 3 obitelji. Veliko područje, prostorno, ali opet nema puno stanovnika, nažalost, pa onda se sve, vjerujem, stigne. Da, je, veliko je, i recimo, primjerice, nedjeljom kada idem na misu od Tordinaca do Ćelija, ne znam, prva misa je u Ćelijama u 8:30, to je 30 km u jednom smjeru, a onda imam od Ćelija do Antina također negdje 25 i onda vraćam se 5-6 km od Antina do Tordinaca. Tako da 50 km napravim, ali hvala Bogu, mladi smo i stignemo se. Navozite se po me po Slavoniji. Evo, u svakom slučaju, imate i niz pobožnosti, vjerujem, nije sve na misi, tako. Nekako tradicionalno stanovništvo katoličko ondje u Slavoniji naviklo je na i tradicijske pobožnosti. Je, ovako, u Župi postoji već dugi niz godina zajednica koja se zove Treće srce, koja moli za majke, trudnice i nerođenu djecu. Svakoga četvrtka se nalazimo, s tim da je četvrtkom, svakoga četvrtka i euharistijsko klanjanje, sveta misa, euharistijsko klanjanje, i nakon euharistijskog klanjanja je zajednica ima svoj susret, odnosno molitvu. Također, u Župi se štuje prvi petak, prva subota molitva za svećenička i redovnička zvanja. I što bih onako istakao, i što mi onako, ako smijem reći, priraslo srcu, je upravo Gospa Fatimska, koju je svetište proglasio tadašnji biskup Stjepan Bauerlein,
1968. godine, a evo što opet nas povezuje sa Slavonskim Brodom, to je velečasni Marko Majstorović, koji je itekako Brođanima jako dobro poznat, koji je bio u Malom Parizu, koji je upravo ustanovio, evo, osnovao, možemo reći, svetište Gospe Fatimske i koja se štuje do dan danas. Evo, od ove godine uveli smo, naravno, u dogovoru i sa vijećem i sa župljanima, da ćemo od 13. svibnja do 13. listopada svakog 13. imati ovo svetu misu na čast Gospe Fatimske, da uistinu i onome prostoru gdje živimo pokažemo da nam je stalo itekako do Blažene Djevice Marije, da nas upravo ona vodi i zagovara kod svoga sina, odnosno kod Oca Nebeskoga. Ono što svakog župnika pitam, ima li u župi Tordinci mladih, dakle ima li prvopričesnika, krizmanika, ima li ovaj kraj budućnosti? Kao što smo malo čas rekli, da je župa teritorijalno velika, možemo reći mjesta su jedno od drugoga udaljena dosta. S druge strane, u župi Tordinci ove godine imat ćemo prvu pričest, 21. lipnja ćemo imati prvu pričest, u Tordincima će ove godine biti svega dva prvopričesnika, odnosno u Antinu će biti 20. lipnja i biti će 9 prvopričesnika, te u Korođu će biti 12. srpnja i biti će ih 5 prvopričesnika. Naravno, to je za ovaj broj od 1300 vjernika, znači imamo 16 prvopričesnika, možemo onako biti, evo, i zahvalni i sretni da je opet bar nešto imamo. Znamo da su se naši i razredi i sela i sve nam se nekako prepolovilo i svi imamo upravo, ja bih rekao, ne samo mi u crkvi, u župama, nego i svi u svim strukturama, zajednicima, udrugama, društvima, svi imamo problem sa i sam iseljavanjem mladih, ali ne smijemo se predati. Upravo moramo raditi, kaže Isus, gdje god su dvojica i trojica, u moje ime i ja sam s njima, pa dok je i onaj zadnji, mi moramo raditi, odnosno upravo biti, što je biti oni apostoli kojima je Isus prošle nedjelje na duhove rekao idite i učinite mojim učenicima sve narode. Evo, mi moramo biti svjedoci Isusa Krista, ne smijemo se predati, ali s druge strane, ja mislim da i te kako ima budućnosti, bar vjerujemo, nadamo se, trudimo se, dajemo sve od sebe da uistinu taj kraj, odnosno koji je podnio veliku žrtvu u Domovinskom ratu, da uistinu opstane, odnosno i što bolje da, evo, da nam bude, ali zato moramo svi dati sve od sebe, ne gledati osobne interese, nego opće dobro. Krizma će biti ove godine? Da, nažalost, dogodilo se što se dogodilo, svjesni smo pandemije koja nas je, evo, i pogodila, možda još, onako, rekli bismo zadnji trzaj pandemije na sreću pri kraju je. Ove godine, znači, krizma svakako ne bi bilo u župi Tordinci jer imamo 16 krizmanika. Pa smo, evo, odlučili još prošle jeseni da ćemo imati svake druge godine, da, evo, bit će na godinu će biti već oko 30 krizmanika, tako da, da ćemo mi svakako krizmu imati na godinu u, evo, u ovo vrijeme. Znači, mladih ipak nešto ima. Čime se bave? Jesu sa svojim župnikom u nekom doticaju, suradnji, druženju? Pa evo, ja osobno nastojim biti sa svima, i sa starima i sa mladima. Nekada je to možda, možda iskreno malo i zahtjevno, ali negdje više, negdje manje, ali nastojim biti sa svima. Evo, osnovali smo zbor mladih i tu okupljamo negdje oko 12-13 članova. Nadam se da je ovo početak i da će nam s vremenom biti sve više. No, s druge strane, mladi su kao i svi. Studiraju, rade. Najčešće rade u obližnjim gradovima. Mi smo na jednom, možda reći, jako dobroj lokaciji gdje nam je Osijek udaljen nekih 20 km, tu nam je Vukovar od 15 km, odnosno Vinkovci 12-13 km, tako da su gradovi približno blizu i relativno dostupni svakome i mladi su ili na studijima ili već rade možda u obližnjoj Osječkoj bolnici, Vinkovačkoj ili na određenim nekakvim drugim poslovima. Nadalje, da se vratimo, evo, primjerice, žive, Tordinci žive, župa živi kao i Antin i ta dva sela su najveća sela u župi i oni čine 90% župe
I upravo ja kao župnik vidim budućnost. Opet se vraćam na ono. Moramo dati se od sebe, ne smijemo se predati, nego uz Božju pomoć i uz upravo presveto trojstvo, odnosno zagovor Duha Svetoga, da to sve blagoslovi, da nam da snage, odnosno da nam da onoga duha razboritosti, da budemo razboriti što i kako učiniti, kako bi nam evo budućnost bila plodonosnija. Vjerujem da ste mladima, evo i kao mlad čovjek i mlad svećenik, i poticaj i motivacija. Znamo da ste rodom iz Slavonsko-brodskog kraja, točnije iz Župe Odvorci. Evo, sjećamo se i vaše mlade misle od prije 3 godine i onoga mladomisleničkog gesla "Sve mogu u onome koji me jača". Koliko je važna zapravo snaga Duha Svetoga u svećeničkom poslanju, pa ja bih rekao i u svakom drugom životnom pozivu? Evo, malo čas sam spomenuo duha razboritosti. Često puta moramo upravo biti razboriti. Što i kako učiniti? Neke stvari, trebam li ovo učiniti, trebam li ono? I sigurno da je mnoštvo pitanja, pogotovo u vremenu u kojem danas živimo. Evo, s druge strane, vjerujem da i mladi, možda i mojih godina, traže se ovom svijetu. Jer mnoštvo je, možemo onako slikovito reći, lepeza je proizvoda i sad je pitanje koji izabrati. I upravo smisao, ja bih rekao, našega vjerničkog života je upravo, evo jučer sam, odnosno prošle nedjelje na duhove sam propovijedao da gdje nema trpljenja, nema žrtve, nema ni onog duha Božjega. Ako gledamo, evo korizma je prošla, vazmeno vrijeme je prošlo, ali nekako rekao bih da je naš život slika križnog puta. Da imamo na tom našem životnom putu i one koji nas hvale, one koji nas pomažu, koji nas guraju naprijed, ali s druge strane imamo i one možda koji nam podmeću nogu, koji nam možda ne žele da idemo naprijed, ali evo, hvala Bogu, potrebni smo i mi jedni drugima, poput Šimuna Cirenca, biti upravo ta poticaj. Kaže, budimo jedni drugima poticaj, a ne spoticaj. Odlično. I za kraj, evo vaša poruka gledateljima i u svjetlu ovog nedjeljnog evanđelskog odlomka koji smo čitali. Kako preispitati vlastitu savjest i zaslužiti spasenje koje nam je Krist obećao? Pa sigurno da mi smo pozvani, evo svakodnevno, mi svećenici kad molimo časoslove, evo na kraju ona zadnja molitva povečerja, ispit savjesti. Sigurno da se preispitujemo svakodnevno. Evo prije svake svete mise pokajemo se za svoje grijehe i vjerujem da nema ni jednog čovjeka na svijetu koji se ne kaje za svoje postupke. Svi mi ponekad učinimo nekakav krivi korak, učinimo grijeh, ali se kajemo. I upravo smisao, ja bih rekao, našeg vjerničkog života, odnosno smisao evo i same ispovjedi je priznati svoj grijeh. Nažalost, svi mi učinimo nekakav grijeh ili nešto, želimo da to što manje ljudi zna, odnosno želimo ga staviti, ajmo reći slikovito, ispod tepiha. No međutim, upravo Bog traži od nas. Priznaj svoj grijeh, priznaj da smo grešni, da smo slabi, da smo, možemo reći, onako ograničeni kao ljudi i jednostavno u tom svome grijehu vidjeti smisao ljudskog postojanja, odnosno neka nam i taj pad bude poticaj ustat i nastaviti naprijed, jer nema nas idealnih, jedino je Isus bio bez grijeha, a mi smo ti koji, evo, pozvani smo upravo da se vratimo na ono, evo, zbog čega smo i danas ovdje, moliti presveto trojstvo Oca, Sina i Duha Svetoga, da nam da snagu, da jednostavno budemo oni gorljivi svjedoci, kao i na duhove, svetkovinu duhova, što je Isus poslao učenicima. Znamo da su se učenici bojali. Cijelo vrijeme, kaže, u prošlonedjeljnom evanđelju, kaže, učenici su od Židova u strahu zatvorili vrata. No međutim, kad je sišao Duh Sveti, nema više ni straha, ni Židova, nego idemo propovijedati Isusa Krista, biti njegovi gorljivi svjedoci. Tako smo i mi pozvani. Nekad će nam ići bolje, nekad možda malo manje bolje, ali ne smijemo se predati, nego uvijek nakon svakog pada ustati i nastaviti naprijed. Biti otvoren Duhu Svetom. Upravo, biti otvoren Duhu Svetome i upravo neka se Bog proslavi u našim životima. Hvala lijepo što ste nam evo donijeli tu radosnu vijest. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, velečasni Josip Perjevac, župnik Župe Presvetog Trojstva u Tordincima, nedaleko Vinkovaca, evo došao nam je u emisiju Radosna vijest, koja neka vas prati i naredni tjedan, a mi se svakako vidimo i sljedeće nedjelje u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, lijep vam pozdrav.